dan, moje ime je Tanja Kocković-Zaborski, ja sam kustosica u Etnografskom muzeju i preporučit ću vam danas dvije knjige. Prije toga željela bih reći da je čitanje bitno i da se čitanje uči najviše od svojih roditelja. Mene je mama nekako navela na čitanje, mama voli čitati i danas jako puno čita i od malena čitam. Knjige su mi bitne kad putujem, bitno mi da imam knjigu, kad ne putujem bitno mi da imam knjigu, nekako ih uzimam kao neku vrstu lijeka, možda malo bijega, ali svakako veselja. U svojem profesionalnom smislu istražujem tradicijsku i suvremenu prehranu, pa kad ne čitam o hrani, ne pišem o hrani i ne sanjam o hrani, onda volim čitati posebno knjige o knjižnicama, knjižničarima, knjižarama, pa jednu takvu ću vam i preporučiti. To je knjiga na engleskom jeziku, The Personal Librarian, koja govori o jednoj knjižničarki i kustosici Belle da Costa Green. Zanimljiva je knjiga po tome zato što se radi zapravo o pravoj osobi, znači nije fiction, nego je po istinitom događaju. Govori o periodu između 1905. i 1949. godine. Belle da Costa Green je bila knjižničarka koja je počela svoj profesionalni uspon u biblioteci sveučilišta u Princetonu. A zanimljivo je sve to skupa zbog toga što je ona afroamerikanka, izdavala se kao bijelkinja. I nakon rada u toj biblioteci zapravo je započela rad na privatnoj biblioteci J.P. Morgana, koji je financijer i investicijski bankar, znači jedna užasno bitna osoba u američkom društvu. Ona je tu njegovu privatnu knjižnicu oformila, s njegovim blagoslovom je kupovala rijetke knjige i sve je nakon njegove smrti 1913. Tako je razvila i uspjela napraviti to da je i ta knjižnica zapravo otvorena za javnost. Evo, to je moja preporuka. Izvrsno zanimljiva knjiga, svakako za pročitati. Druga knjiga koju bih vam preporučila je knjiga Crnac, ali zapravo nekako možda ako ljudi i ne znaju za Tatjanu Gromač, ona je spisateljica i pjesnikinja. Ja sam se s njezinim radom susrela čitajući zbirku pjesama, a ovo je njezino drugo djelo. Ima još knjiga koje je napisala. Ona je rođena u Sisku, a živi u Puli. Znači za sve one koje vole čitati pjesme, koje vole čitati bilo šta što je zanimljivo, a djelo je naših autora, evo specijalna preporuka da čitate Tatjanu Gromač. Hvala puno.